pitam, jer tu mi... Apsolutno nije normalno. Apsolutno nije normalno. Kakvu poruku pitate, i vi i on šaljete ovim dečkima? Ja poručnik, ja sam predsjednik Hrvatske Republike, vrhovni zapovjednik. On je osoba bez poslovne sposobnosti. Kakvu poruku šaljete kad nekakvog brigadira pred mirovinu kuljski zasjede upucate kao vepra, dakle ono sleđa ga roknete, ranjenog, i potjerate ga u penziju. Kakva je to poruka? To je bilo prije 2 godine. Je li to normalna poruka? Da li da ja vratim istom mjerom, ali 10 puta grublje? Odatle je priča počela. Jer se gospodinu... Dobro, priča je sad gotova. Ako je vjerovati sudu... Ma nije gotova. Dakle, da. Imamo još cijeli niz mjesta. Dobro, ja kažem... Sad smo ubili i sad kao da ga ne, kažem da ste uvjetovali Burčulovim povratkom. I sad je to nemoguće, zato što se... Dakle, gospode su se opredijelili na potpunu destrukciju sustava. Čekat će koliko god treba, dok neko ne umre. Dok netko zaista više ne bude uopće u mogućnosti da ga se vrati u mirovinu ili prestare. Sad bi trebalo mijenjati cijeli zakon. I što sad bi se ja trebao pripraviti i pretvarati da se ništa nije dogodilo? A, dobro, taj crko, ajmo dalje sad da vidimo što je ostalo tu od živog mesa. To se tako ne radi. Razumijete? To je nemoguće tako. Dakle, netko mora za to odgovarati. Netko mora odgovarati za izgubljene milijune kuna zbog pogodovanja ono nakupcima koje se nije izbacilo iz poslovnog prostora u vlasništvu države. Netko mora odgovarati radi namještanja natječaja sa softverom gdje lopovi ubiru ogromnu lovu. Netko mora za to odgovarati. Za prste na dnevnicama u vojnoj agenciji? Što? Pričate o milijunima koji su ovdje kao po sumnjama nestali, ukradeni. Ko je tražio da odstupi ravnatelj vojne agencije? Vi ste tražili? Ja. I recite, šta sam mogao nakon toga? Zapalit se kao Jan Palah. Šta sam mogao napraviti povrh toga? Tražio sam da čovjek odstupi. I on je to u svom pismu praktički ponudio. Dolazi Plenković i kaže ne, dok mi ne nađemo novog čovjeka. Ko traži novog čovjeka? Banožić. I onda još pakiraju tom kinderu prošli tjedan u nekom jednom tjedniku. Pakiraju čovjeku. Dakle, ko je hulje? Ono, ko je ljudska biomasa? To mu Banožić radi. Se događalo, zašto je Burčul bio ponižen kao čovjek, branitelj, dragovoljac, dakle svašta, od jednog ono političkog PIXSIBNER-a. Zašto je bio ponižen? I to na položaju zapovjednika predsjedničke garde, odnosno počasno zaštitne bojne. Jer ministar to može. Ja 2 godine strpljivo gledam i ono, mogao sam svakome od ljudi do kojih je njemu stalo nacrtati metu na čelu, kadrovsku metu. I potjerat ga u penziju. Nisam to napravio. I vi me pitate šta napraviti. Biti strpljiv. Osvijeta je jelo koje se servira hladno.